ljubitelji odbojke na pijesku mogli su 3 dana uživati u vrhunskoj odbojci i u pravim europskim ekipama koje se natječu za olimpijske igre. Ovo je samo početak ovakvih natjecanja i u budućnosti ćemo u Bibinjama u suradnji s odbojkaškim savezom organizirati još ovakvih događanja u predsezoni i podsezoni. To je jako bitno jer produžujemo našu turističku sezonu. Bibinje je turističko mjesto i promocija kroz sport je najbolja promocija.